Izdržao je Japance, Kineze, Francuze, nosio se s najjačima i najvećima, a hoće li se uspjeti održati na nogama uz jednu Dalmatinku ili će prva koja će Branku Cikatiću zadati klasičan nokaut biti Severina? Dobro večer, dame i gospodo. Izuzetna mi je čast što večeras mogu biti ja jednim dijelićem ovog povijesnog trenutka i naravno što mogu biti predstavljač. Jako mi je drago također što sam u društvu najjačeg čovjeka u nas Hrvata, a i šire. A meni je izuzetna čast što sam večeras sa vama i najljepšom damom hrvatske estrade. A je? Samo večeras bi možda je želio meč, ali ko zna kako bi završio. Znači, predaješ se? Dobro, mi smo večeras tu da bi proglasili pjesmu, najljepšu skladanu pjesmu. To je bilo ovaj rad. Za najbolje skladanu folklornu pjesmu nominirani su Svirci moji, autori Siniša Leopold i Drago Britvić. Ti si moja ljubav stara, autori Zrinko Tutić i Nenad Ninčević. Uzalud vam trud svirači, autori Jasenko Koura i Željko Krznarić. And the winner is... Svidio. 1, 2, 3. Uzalud vam trud svirači. Autori Jasenko Koura i Željko Krznarić. Ja ću prvo se zahvaliti Branku i Severini, puno vam hvala na ovim lijepim riječima. I zgodan ste par, ne mogu reći, mislim, to ne vi dalje. Zrinko, oprosti, ja, kao izvođaču i to. Ovako, dragi prijatelji, na kraju ove sezone kazalište je napravilo sve što je moglo i ja se zahvaljujem svojoj grupi, svojoj publici, svima zajedno. Ako odnesemo ovu nagradu kazalište, tako smo se i dogovorili, da ova nagrada ostane tamo gdje su nas najviše ugostili, gdje smo i pripremali album. Ova nagrada će ostati u Nuštru, a mi molimo ljude iz Nuštra da ju, neka ju oni onda dalje, ako Bog da, odnesu do Vukovara njima u amanet. Hvala lijepo. I hvala svima kojima je ova pjesma postala dio svakodnevnog života.